kada sam bila mala, sasvim, sasvim mala. Kada sam bila tako mala da sam mogla stati u kap vode ili se omotati u vlad trave. Sjećam se vremena kada sam bila tako mala da sam imala vremena biti sama sa sobom. Sjećam se ugode, topline i sigurnosti. Sjećam se trave, rose, klokotave vode, nježnih paukovih mreža, raspršenog sunca po smaragdnoj vodi. A sva ta sjećanja sežu u Liku, zemlji mojih predaka i mog djetinjstva. Moja prabaka rodila je 7 kćeri. Moja baka 5 kćeri, moja mama 2, a ja sam rodila samo 1 kćer. Pritom, moja prabaka nije izgubila ni jedno dijete. Moja baka i mama su izgubile po jedno, a ja čak njih 4. Često se pitam, gdje su moja nerođena djeca? Htjela bih znati gdje su i što rade zauvijek izgubljena sva moja nerođena djeca. Ponekad ih vidim onkraj oka. Ponekad ih milujem mimo ruke. Prisebna i vrlo jako svjesna da njih nema. Ponekad ih čak i čujem sasvim šutke. Sjećam se vremena kada nije bilo takvih briga. Sjećam se vremena kada je najveća bol bila pad s bicikla ili opeklina na jeziku od žurnog ispijanja vrućega mlijeka. Ali to su samo sjećanja. Realnost je da moja obitelj iščezava. Baš kao što iščezava i onakva lika kakve se sjećam.